počepijan bez jednog. Evo ima 9 godinica kako dvorim cara u Stambolu. Ni stvorih konja, ni oružja, ni dolame, nove, ni polovne. A tako mi moje vjere tvrde, otvrću se u ravno primorje, zatvorit ću skele oko mora i drumove okolo primorja. Načinit ću kulu u primorju, oko kule, gvozde, ne čengele, vješat ću mu hoće i kačije. Što god šture pijano govorilo, to trijezno vješe učinilo.